Odsjedit ćemo u najčudnijim hotelima, kao što je hotel s robotskim dinosaurima, hotel u adrenalinskom parku, podvodni hotel i još mnogo toga što će vas potpuno oduševiti. Putujemo u Seul za naš prvi čudni hotel. Izgleda normalno izvana, ali unutra vas dočekuju robotski dinosauri koji riču na vas, nadajmo se da neće ugristi. To je stvarno čudno, ali nije tako čudno kao roboti, mađioničari na recepciji kažu nam da se trebamo prijaviti, pa smo koristili ovaj stroj da dobijemo ključ od sobe. Tako čudno, nema ljudi, uputili smo se prema dizelu, držali smo našu karticu od sobe na čitaču i automatski je detektirano koji kad trebamo. Nakon toga otišli smo u svoju sobu, na prvi pogled činilo se prilično normalno. Ali postoji tablet koji vam omogućuje narudžbu ručnika, ogrtača i svih toaletnih potrepština. I najčudniji dio, robot ti ih donosi. Nema šanse, robot sve radi sam, dolazi do tebe, poziva lift, pa čak kuca na tvoja vrata. Dobio sam ručnik. Ovo je samo prvi od mnogih čudnih hotela koje ćemo posjetiti, poput Lego hotela napravljenog od kockica i hotela s akvarijem s najvećim vodenim parkom na svijetu. Sljedećeg jutra u Koreji krenuli smo do sljedećeg hotela. Ovo je čudan kawaii stil hotel. Ulaz je već super sladak. Ovdje su također mnoge male patkice. Ovo mjesto je definitivno vrtić. U sobi su nas ponovno dočekale hrpe pataka. Hladnjak s patkama, šalica s patkama, jastuk s patkama, posvuda su plišane igračke, čak i na lampi. Ali najčudnija stvar je bazen s lopticama usred sobe. Znam što trebamo učiniti. Wow. Stvarno je. To je disko kugla. Mislim da imam ideju. Nikada nismo vidjeli tako čudnu kupaonicu. Sve je napravljeno od drveta, čak i kada. Nadam se da neće procuriti. Zatim smo napustili Koreju i krenuli prema Dubaju. I sad ćemo ostvariti san svakog djeteta. Odsjedamo u čudnom hotelu koji izgleda kao da je napravljen od Lego kockica. Na ulazu vidimo da je sve napravljeno od Lego kockica. Recepcija je super čudna. Puna je Lego minifigura. Dok pripremaju našu sobu, možemo se zabavljati u velikom Lego igraonicom. I sada napokon idemo prema našoj sobi. Nema šanse. Disko kugla u dizalu. Čim su se vrata otvorila, vidjeli smo hodnik potpuno u stilu pirata. Baklja napravljena od Lego kockica. Trenutak istine. Otvaramo našu sobu. Soba je potpuno odgovarala gusarskoj temi kata. Čak nas je dočekao Lego majmun. Također, tu je i stol gdje možete graditi s kockicama. Evo naše spavaće sobe, gdje ćemo svi spavati. Pitam se što je unutra. Dobrodošli. Vi uzimate donji krevet. Gips na gornjem krevetu s Angelinom. Mislim da sam nekako prerasla ovaj krevet. Izgleda da smo Glenn i ja jedini kojima se sviđa dječja soba, ali Tony i Helen imali su drugu spavaću sobu koja ih je čekala i iznenađenje unutra. To je bila najčudnija rođendanska čestitka u mom životu. Ogromna Lego kocka mi je čestitala. To je stvarno bilo čudno. Tu je i mala kupaonica s piratskom glavom i paukom. Tony, ovdje je pauk. Svi me zezate. Ovo je samo prvi od mnogih čudnih hotela koje ćemo posjetiti. Budite spremni za još luđe hotele. Nakon što smo razgledali sobu, otišli smo u Lego grad i pronašli veliki model Dubaja napravljen od Lega. A ovo je minijaturna verzija najviše zgrade na svijetu izgrađene od Lego kocaka. Usput posjetili smo ovaj hotel u drugom videu. Pogledajte ga ovdje. Onda smo odlučili provozati se na nekim roller coasterima. Malo sam nervozan zbog vožnje na ovom roller coasteru, a ti? Ne, Naš sljedeći neobičan hotel nalazi se u centru Dubaja. U ovoj velikoj, neobičnoj zgradi dočekao nas je luksuzni apartman na 3 kata s 3 ogromne spavaće sobe i kupaonice. Nema šanse. Baš kao i moj krzneni kap. Najzanimljiviji dio je iza zavjesa. Pogled iz naše sobe otvara se na skijalište. Takva je to čudna i luda ideja izgraditi skijalište sa snijegom usred pustinje. To je nevjerojatno. Kako su donijeli snijeg u pustinju? Ali ako ti bude hladno, tu je kamin u ogromnoj dnevnoj sobi.
To ne odašilje nikakvu toplinu. Podijelili smo se u parove kako bismo isprobali sve. Zabavimo se isprobavajući sve vožnje. Toni je počeo s vožnjom u čudnoj snježnoj oluji. Tata, kakva je bila vožnja? Nevjerojatno. Glenn i ja odlučili smo se za vožnju na gumi, ali prvo smo se morali popeti na vrh. Zatim smo se popeli na planinu žičarom. Čudan je osjećaj skijati usred pustinje. Stvarno je čudno, istina. Ja idem prvi. Nakon što smo se skoro sudarili s ljudima i imali snježnu bitku, postalo nam je jako hladno pa smo otišli uzeti malo pice i toplog čaja u lijepi kafić. Smo u ledenom kafiću i stvarno je hladno ovdje. Ali stvarno je cool i čudno da je sve ovdje napravljeno od leda i da postoje sve vrste ledenih skulptura. Ovo je najčudnije mjesto na kojem smo ikad jeli i stvarno je čudno pokušati se ugrijati u lijepom kafiću. Napokon su nam donijeli našu picu, jupi. Jedna s ananasom, Mamma Mia, nisam to vidio, to je prilično Mamma Mia. I tako je čudno jesti vruću picu u ledenoj špinji. Još je čudnije to što smo u pustinji. Sada je vrijeme za naš sljedeći čudan hotel. Idemo iz hladnog skijaškog odmarališta usred pustinje. Odsjest ćemo u malim kućama potpuno zakopanim u pijesak. Čak imamo životinje i zmije koje hodaju oko nas. Samo pustinja oko nas. Kamo si me doveo? Nakon hotela u skijaškom centru, ovaj hotel u pustinji je totalno čudan. Da, to je ludo. Potpuno je prekriveno pijeskom. To je doslovno kuća izgrađena u pijesku. Ako sam se tamo smrzavao, sada se kuham. Dakle, provest ćemo noć u ovim čudnim zakopanim kućama samo jednom spavaćom sobom i kupaonicom. Usput, ogledalo ovdje je postavljeno na stvarno čudno mjesto. Nakon obilaska sobe, izašli smo van provjeriti koje neobične aktivnosti imaju ovdje. Dok smo mama i ja jahale na devi, Toni i Glenn su se spuštali po pijesku. Ovo je ludo. Jučer smo skijali, a sada doslovno surfam po pijesku. Surfam po pijesku. Bilo je neobično jedan dan jahati po snijegu, a drugi po pijesku. O, malo je hladno da nosiš svoj šešir, događa se. Također smo upoznali neke neobične ljude u Here comes the ice blast, ready for the dog! Kijk, spannend što ćemo pogledati wat een Kako se ne boje da će spalit kosu? Nakon večere sreli smo jastreba. Proletio je kroz naše ruke. Ali to nije bilo sve. Nekoliko sati kasnije išli smo na vožnju vrućim zračnim balonom. Pogledaj kako je velik. Možeš li vjerovat da ide 40 puta 10 stopa u zrak? Toliko je ogroman da ga je automobil mora držati dolje kako ne bi odletio. Ušli smo u košaru. Mama, bojiš li se? Tvoj san se konačno ostvaruje. Idemo! Stvarno je vruće ovdje. Kad smo poletjeli bilo je strašno, ali kako se penjemo više, pogled postaje sve ljepši. Definitivno jedinstveno iskustvo. Sljedeće, posjetit ćemo još čudnije hotele. Pripremite se za nešto apsolutno ludo. Sada je vrijeme da napustimo Dubaj i krenemo prema Crnoj Gori na još čudniji hotel u obliku gljive. Ovo je najčudniji hotel koji smo ikad vidjeli u životu. Pogledaj koliko je visok. Divovski, gljiva skrivena među drvećem je naš hotel. Se pretpostavljam da ovdje ima toliko kiše da je narasla ovako velika. Pogledajmo što je unutra. Zaista je oblikovana kao gljiva. Čak i lampe ovdje izgledaju kao gljive. U kuhinji se nalazi kuhalo, štednjak i mali hladnjak, iako je prazan. Sumnjam da će u njemu biti gljiva. O moj Bože, kako si se popeo ovdje? O, pogledaj što sam... Ne, čekaj. O, pogledaj, tu su ljestve. Idemo do Tonija. Na drugom katu nalazi se spavaća soba s 2 kreveta i nekim čudnim otvorima. Što je ovo? O, nema šanse. Izgleda da možeš skočiti dolje odavde. Hej, Glene. A kako je gore? Ovdje je super toplo. Odlučili smo popiti čaj da se ugrijemo i malo odmorimo. I pripremite se za sljedeći čudan hotel. Krenuli smo za Srbiju. Naš sljedeći čudan hotel je Brod.
Spavat ćemo u hotelu na vodi. Da. To je čudno. Ali najčudniji dio je kako izgleda unutra. Idemo. Nadam se da je sve tamo napravljeno od zlata. Kad smo se popeli na palubu, nismo vidjeli ništa uzbudljivo, pa smo odmah otišli dolje u kabinu. Izgleda stvarno staro i pomalo jezivo. Kako smo išli dalje, dočekao nas je ogroman barski pult. To je loše. Čak i svjetlosna cijev ne radi. Pogledajmo što nas još čeka ovdje. Ostatak broda je prostrani salon s sofama i spavača kabina. Ovdje ima puno čudnih slika i kipova. Kao da smo u dvorani grofa Drakule. Nadam se da nema duhova. O, pogledaj, tamo je brod. Nekad je plovio. Wow, iz koje će ovo godine? Prije Krista. Tu je zvono. Ako se nešto dogodi, možemo... Aha, i tonemo li mi ili šta? Ovaj brod izgleda stvarno star i nesiguran. Samo se nadamo da neće potonuti dok spavamo. Ovo je stvarno čudan hotel. Ali sljedeći obećava da će biti još čudniji. Kako bi moglo postati još čudnije? Iz Srbije smo se vratili u Dubaj zbog najčudnijeg hotela ovog videa. Odsjećemo u 3-četverosobnom luksuznom apartmanu s unutarnjim balkonom i masivnim prozorom koji pokriva cijeli zid dnevne sobe. Kako ga ovdje izgleda. Ali... ovo mjesto je 300 milja visoko. Ali to nije najzanimljiviji dio. Ako se spustite jedan nivo dolje, vidjet ćete da... Ajni! To je sjajno! Spavaća soba s pogledom na divovski akvarij pun riba. Hej, ima morskih pasa, pogledaj! To je puno vjere. Čekaj, provodimo noć u akvariju i dok se kupaš, ribe te gledaju. Nismo mogli skinuti oči s riba, ali pogledajte ovo, naša soba ima vlastiti privatni lift. Nikad prije nisam to vidio. Traje nekako dugo, zar ne? Onda smo otišli na večeru u podvodni restoran s jednom Michelinovom zvijezdicom. Ovaj restoran ima svoj vlastiti veliki akvarij, tako da jedemo ribu dok gledamo ribe. Za one koji ne znaju, Michelinova zvijezda se dodjeljuje ne samo za okus, već i za kvalitetu sastojaka, prezentaciju i interijer. Da, to je bomba. Oh, Je li ovo more? Dali su nam sljedeće jelo i nemamo pojma što bismo trebali jesti. Možda je samo za nas da se divimo? Tako čudno. Ne sviđa mi se. samo da... Bilo je teško razlikovati hranu od dekoracije jer je sve izgledalo super čudno. Još je čudnije jesti ribu dok druge ribe gledaju ravno u tebe. Otišli smo spavati u hotel jer sutra idemo u najveći vodeni park s morskim psima. Samo šala! Zapravo je to divovski akvarij, ali stvarno smo išli u najveći vodeni park u... Nalazimo se pored najvećeg tobogana u ovom vodenom parku, gdje ima najstrašniji pad. Znači se spremamo se spustiti njime, zar ne, Anđelina? Neću to učiniti. Penjemo se na najstrašniji tobogan. Jesi li nervozan? Neću to napraviti, ali rekli su na vrhu da je jedini način dolje spustiti se toboganom. Idemo! Life could be a dream.